Barceloni je 8. kolovoza 1910. godine umro mlad čovjek koji je za života uznemiravao i izluđivao sve oko sebe. A danas uzbuđuje svjetsku književnu javnost koja ga doživljava kao pravo otkriće. Najstrašniji pjesnik hrvatski, vitez crne psovke, kako su ga nazivali, umro je s nepune 24 godine. To čudesno pero koje kleše slomilo se onako kako i dolikuje samo velikim i prokletima. Baš kad je trebalo. Na vrijeme. Zvao se Janko Polić Kamov. Dekadent, egocentrik, začudna i kontroverzna pojava, apokaliptički pjesnik koji je razgoličavao modele hrvatske književnosti. Bilo koje je normalno kucalo samo u ritmu Velegrada, prvi hrvatski pjesnik asfalta. Rođen je 17. studenoga 1886. na Sušaku, malenom provincijskom naselju koje se ubrzano razvijalo nakon izgradnje pruge Zagreb-Rijeka i sve manje bilo Riječka sušionica rublja, kako su Riječani posprdno objašnjavali njegovo ime. U matičnu knjigu rođenih na Trsatu upisan je kao Janko Mate Vinko Polić. Kršten je gotovo 4 mjeseca poslije, što zapravo i ne čudi, budući da Jankov otac, Ante Polić, čovjek liberalnih nazora, nije mnogo mario za crkvu. Rođen kao Giorgio Antonio Politeo, u skladu s narodnjačkim političkim uvjerenjima promijenio je ime u Polić. U Senju i poslije u Rijeci bavio se trgovinom i stekao prilično bogatstvo. Džema Joana Gerbac, zapravo Grbac, potječe iz imućne trgovačke obitelji koja je pripadala viđenijim riječkim patricijskim krugovima, čije se bogatstvo još i danas može vidjeti na riječkim ulicama. Posebno se bogatstvom isticao Džemin brat Luigi, koji je financirao Jankova putovanja i često se spominje kao Cio Cico u njegovoj prepisci. Obitelj je po ocu bila hrvatskog podrijetla, ali su po ondašnjim običajima članovi međusobno govorili talijanski. Džema je taj običaj zadržala i kad se udala, te je s mužem govorila talijanski, dok su djeca odgajana u hrvatskom duhu i govorila su fiumanskom hrvaščinom. U kući Polićevih mnogo se igralo, pjevalo, glumilo, recitiralo, sviralo. Slobodarsko ozračje bilo je glavna značajka svakidašnjice. Samouko obrazovani otac nastojao je djeci priuštiti sve ono što sam u djetinjstvu nije imao. Bogata obitelj, iznimna knjižnica, liberalni nazori, sredina je u kojoj izrasta budući književnik, koji od malena čita sve što mu dođe pod ruku, a pod rukama mu se nalazilo pravo bogatstvo. Od klasičnih pisaca, preko talijanskih revolucionara, do svih dijela koja su se mogla nabaviti na hrvatskome jeziku. Svoje prve radove mladi Janko objavljuje pod pseudonimom Voljmir Trsacki u kućnom časopisu Soko, listu za zabavu i pouku, kojim su braća Milutin, Janko i Nikola uveseljavali cijelu obitelj. Pučku školu na Pećinama završava mladi Polić s odlikom i veoma pohvalnim vladanjem 1897. godine na Sušaku. Pučka škola pak izgleda kao veliki jež koji mi se duboko zarinuo u meso. I ja ću proći ovako samo djetinstvo i dječaštvo jer tad sam bio nevin, mekan, podatljiv i nemoćan. Mogli su me svezati užetom, zaplašiti baubauom i udovoljiti anđelima. I tad stadoše dogme kuće, škole, crkve i javnosti hvatati jednu nevinost. Da najposlije naprave od nje po volji prostitutku. Upisan u Sušačku gimnaziju, inače staru riječku hrvatsku gimnaziju, koja je godinu dana prije zbog političkih razloga preseljena na Sušak, nastavlja s primjernim vladanjem i dobrim učenjem.
ali po svemu sudeći, to je tek privid ispod kojega ključa pobuna i nezadovoljstvo načitanog, prerano sazrelog i senzibilnog dječaka. Zajedno sa svojim drugovima i vršnjacima, Mijom Radoševićem i Josipom Baričevićem, osniva tajno udruženje CEFAS, koje je i revolucionarni kružok i literarno-političko udruženje i tajna anarhistička organizacija. Cilj im je da se uz pomoć veza Jankova oca povežu s američkim Hrvatima, čijim će novcem nabaviti oružje, a onda podići bunu i dignuti dinamitom i bombama cijelu Hrvatsku i pretvoriti je u revolucionarni kaos. Zajedno s istomišljenicima Bakarske pomorske škole, kod crkvice Svetog Kuzme održan je tajni sastanak s povjerenicima, na kojem su očito dane smjernice djelovanja. Budući da je taj kvaternikijansko-anarhistički klub, kako ga je nazvao Mijo Radošević, imao svoja predstavništva u Senju, Zagrebu i Gorskom Kotaru. Iako je CEFAS prestao djelovati, njegov duh ne napušta Polića, što se i vidi iz govora okupljenim srednjoškolcima u Lokvama 29. srpnja 1902. godine, naslovljenog Riječ, nacrt đačkog pokreta. Drugovi, iz sveukupne historije ljudskog roda vidimo gdje se razvija gorostasna jedina borba, borba za opstanak. Od najniže borbe za svagdanji kruh raste ta borba i uzdiže veličajnu, uzvišenu borbu za opstanak misli, za onaj vječiti kruh koji je potrebit ljudima, dok hoće premoć i emancipaciju na zemlji. A iz te borbe izvire velebna jedna ideja, ideja napretka. Ljudstvo se ne može sustaviti, jer je ideja napretka na njegovoj naravi kao jedna velika i silna strast, ali kao velika nužda. Pogotovo u nas Hrvata, na napredak nas tjera kukavna i nevoljna sadašnjost. Tjera nas na to i napredak ostalih naroda, jer naš zastoj uz njihov napredak nije no nazadak, smrt narodnom bivstvu. Sadašnjost nas tjera na napredak. U gimnaziji se organizatori i idejni pokretač CEFAS-a počinje suprotstavljati profesorskom drilu i uskoro dolazi u sukob. U dosta slobodoumnom uzgoju, koji je više dolazio od razmiljenosti njegove majke, iznikla je ona otporna klica koja je pružala rogove. On je osjećao da vlast, što je nad njim, nije no sila, a zarana ga upoznaše s idejama da sila nije još pravo. I tako se razvija uglavnom njegov intelekt koji je isisavao sve ono što pogodovaše njegovoj naturi. I svaka nepravica, usiljavanje, puzanje, dizaše bunu njegovih nerva. Iskren preko granica, upravo svečano spreman da bilo kome otkreše ono što mu ide, Polić je u školi počeo biti kažnjavan. Školski zapisnici Sušačke gimnazije bilježe kazne. Poradi smetnje obuke, poradi oprosti i neposluha, poradi drzovitosti i smetanja obuke, radi ponovnog drzovitog vladanja u školi, radi postojana neuredna i neotesana vladanja za obuke, radi neotesana vladanja prema učitelju. Nakon jednog takvog sukoba s profesorom, Polić biva isključen iz gimnazije i nastavlja školovanje u Senju. U Senju upisuje tamošnju gimnaziju, a stanuje u ultrakonzervativnom katoličkom konviktu Ožegovićijanumu. Buntovan i prkosan dječak, koji je mnogo radio na vlastitu obrazovanju, čitajući u to vrijeme za đake zabranjenu literaturu, iz lošeg je došao u gore. Ja nisam nedoraslo momče. Ja sam momak, 14 godina, i pravi student. Iščeraše mi iz škole, ostavljam kuću, rodni kraj i ulazim u konvikt. Ko pravi student. Molim svaku večer, opodne, ujutro, činim zavjeta, molim za mrtvu sestru, braću, za slobodu svoga naroda. Na ispovjed idem s velikom pripravom. Ja hoću da budem dobar katolik onako kako sam htio napisati dobru dramu. I uspijevam. Čudnovato je kako uzato i mimo teče masturbacija. Redovito, svaku večer. Ja je vršim točno ko večernju molitvu. I iz početka jedno ne buni drugoga.
a kad me neizravno upozorava ispovjednik, ja se flageliram radi pokajanja i pokore. Ja se odričem vina zavjetno, to jest kao za pokoru radi počinjenih grijeha. Time pokazujem da se mogu odreći primjerice vina, da ću se znati odreći eventualno službe i ujedno pokazujem da znam obavljati pokoru za učinjeno i da ću je dakle znati vršiti i za ono što ću eventualno sagriješiti. Ja sam, naime, dobar katolik i Hrvat i masturbiram i dalje. Nezadovoljstvo postojećim, od vjere i države do obitelji i vlastita odrastanja, najbolje dolazi do izražaja u pismu koje je Isenja uputio bratu Vladimiru. Ja sam dapače uvjerenja da što je jadnije stanje domovine, to moraju njezini sinovi koji išto za nju čute, jače prionuti uz rat, da ju što prije nevolja liše i nerad drugih nadoknade. Rad i samo rad daje slobodu. Sloboda je lijepa, ali krvava. Sloboda se ne može narodu nametnuti. Narod ju sam traži i sam stiče. A može li narod isteći slobodu kad je ne traži, a drugi mu je dati neće? Ne. Narod osviješten, taj će narod znati shvatiti slobodu. A mi Hrvati najmanje oko te svijesti radimo. Narod sav ne zna da je Hrvat, a ne priznajemo li i ne povjerujemo sami da smo Hrvati, kako će drugi, tuđinac, u to povjerovati? Pa kad nema Hrvata, kako da opstoji ideja slobodne Hrvatske? Da sam u privatnoj kući, ne bi mi ni ovdje u Senju ružno bilo, već možda lijepo, jer u konviktu nismo nikada niti u nedjelju slobodni. Ja tu u Senju nemam nikakvih zabava duševnih, a bila bi mi knjiga da nije tako mršava. Ostanem li u konviktu, što ne bih baš želio, to ću pristupiti tajnome društvu što ga bolji konviktarci imaju i primaju više novina. Teško je povjerovati da ovaj tekst piše mladić s nepunih 15 godina. U senjskom konviktu, mladi Polić, gorljivi katolik, iako odgajan u liberalnom duhu, razdiran sumnjama i dvoumicama, ranim duhovnim i seksualnim sazrijevanjem, postupno postaje vatreni bezbožnik, prepun prštećih mladalačkih sokova. Polićeva pluća trebaju zraka, a toga u konviktu nema. Stega je prevelika za mladića koji se još koju godinu prije spremao u zrak dignuti cijelu Hrvatsku. Ulazeći u konvikt postajem skeptičniji. Dobar katolik i dobar Hrvat stadu se isključivati i gurati, dok jedan ne izgura drugoga. A odlazeći nakon 5 mjeseci iz konvikta, ja sam već uvjereni, nedvoumni, fanatični ateist. Ni danas mi taj prevrat nije jasan. Jer ja sam u roku 3 mjeseca uvjereno stao nevjerovati u ono što sam godine i godine vjerovao. Pet mjeseci Senja bilo je više nego dovoljno. Isključen je i iz senjske gimnazije. Odlazi u Zagreb, gdje se obitelj u međuvremenu preselila zbog očeva bankrota na Sušaku. Pokušava nastaviti školovanje, čita Krančevića, javno puši po ulicama, pije po birtijama i posjećuje javne kuće, zgražavajući licemjernu sredinu. Što će reći, bavi se uobičajenim športom ondašnje zagrebačke buntovne mladeži. Naposljetku, zauvijek prekida školovanje. S mene je izvaljena jedna gromada predrasuda, praznovjerja i mračnosti. Čini mi se da je to jedino što me je tištilo i omrčivalo čađom i dimom, svijetli uspon i let misli. Meni laska da sam bezvjerac i heretik. Mladi Polić u Zagreb dolazi u vrijeme najžešćih protukujenovskih demonstracija, koje nisu mogle proći bez njega. Opća pobuna, koja se ponegdje pretvorila i u oružanu, s gotovo svakidašnjim sukobima s redarstvom pod geslom Hrvatska Hrvatima, prijeki sudovi, pogibija ili ranjavanja više od 3000 ljudi, ponijelo je i mladića, koji je zbog sudjelovanja u demonstracijama i sukoba s policijom dobio 3 mjeseca zatvora.
U početku su ove demonstracije Janku digle vjeru u narod, no i to je bilo kratkog daha. Polićevo nezadovoljstvo biva sve veće i izrazitije. Nemir koji u njemu raste iz dana u dan postaje sve snažniji, a sjeme bijega raste. Zagreb mu je sitan, a Hrvatska mala. Bijeg bilo kamo, bilo kuda, bilo gdje, postaje obsesijom. Koliko sam puta poželio da sam nezakonito dijete, da ne nosim zakon od poroda na sebi. Gnječi me zakonitost svojom antipatijom, da mi je mutan izvor, da nemam nikakvih veza, da je prošlost crna kod uša, onda bih bio slobodan u toj zemlji. A sad me hvata bijesna želja otići neku daleko u drugi svijet, druge ljude, sasma druge, koji neće znati okle sam, što sam i kakav sam. Onda, jednoga dana, naprosto nije došao na ručak. Nitko ne zna što je s mladim Polićem. Dva mjeseca poslije dobivaju kartu u kojoj javlja da je živ i zdrav i da se nalazi u putujućoj glumačkoj družini i da je na Cetinju nastupio pred knjazom Nikolom u Savlastima kao šaptalac. Nedugo zatim napušta družbu sit glumačkog gladovanja, utvrdivši da nema dara ni za glumu ni za šaptalaštvo. Vraća se kući. 18 mu je godina. Zdravlje je čas dobroga, čas lošega. Tamna strana obitelji Polić polako se natkriljuje nad Jankom, ucijepljujući mu biljeg smrti, kojim su njegovi najbliži obilovali, umirući kao za okladu od raznih boleština, u ludilu i alkoholu. Pluća slobode kojima je obitelj Polić tako rado disala, bila su neizlječivo bolesna. Od 14 djece Ante i Džeme Polić, samo je osmero kako tako jedno vrijeme živjelo. Njihove smrti i samouništenja pratit će Kamova do kraja života, i njega i njegova djela. Ona umire. Jako je prošaptala i suviše glasno naša majka. Oči joj se stisnuše, lice raširiš. Sva je okrugla i crvena. A sestra leži na krevetu okrenuši nam leđa. Ja i majka smo sami i sestra se stisnula. Kose su je rijetke pa izgleda da joj je glava puna prhuti. Majka plače. Suze joj teku neprekidno i sve gušće iz očiju. Ona grize usne i ne gleda mi u lice. Smrt me sestrina ozlovoljuje, ja ne mogu plakati. Možda zato što je došlo sve to u nevrijeme, kad je sunce još vrlo visoko i sve su sobe pune svjetla i veselih glasova radnica koje se s posla vraćaju kući. Mene su otjerali iz sobe gdje leži sestra. Sad je preslače i peru. Odar će napraviti dolje prizemno. I braća su već došla i svi smo muškarci u sobi. Otac puši. Milan je maturant i piše pjesme. Umiru sestre, a potom otac i majka, jedno za drugim, u samo godinu dana, istoga datuma, na Božić. Ostaju samo braća i san o bijegu. San koji uskoro postaje stvarnost. Bijeg i pisanje. I jedno i drugo grozomorno bjesomučno. Kao da sluti da kobni znaci razaranja i ludila nisu samo u drugima. Godine 1906. odlazi u Veneciju. Zimske mjesece koristi za samoobrazovanje, jer Venecija nisu samo golubovi i trg Svetog Marka, kavane i bordeli, karneval ili pak gondole, naslonjači za ljuljanje kretena, kako su ih nazivali talijanski futuristi, Jankovi duhovni srodnici.
Venecija su i galerije, izložbe, kazališta, koncerti, knjižnice i pučko sveučilište. Venecija me nije mogla privući svojim zadimljenim nebom, mokrim mramorjem i mirisom jesenskog lišća. Slična ženi bez frizure kad se digne iz kreveta i još ne spere usta. Ženi anemičnoj koja tek uveče dobija boju. Ali crkva, Markova crkva, tapetirana mramorjem, šarama i urezima, gdje poput zavjesa i zastora igraju na plafonu mozaici. Igraju, ma da se ne pomiču i dršću. Grad je talijanski ženskog spola, ali crkva je i hrvatski ženskog spola. Iako to nije buduar gdje se ljubi, onda je to čarobna, vlažna i nujna bašta gdje se drže ljubavni sastanci. Stanuje s bratom Milutinom, koji studira glazbu na Liceo Musicale, kod Ermana Wolf Ferrarija. Teška tuberkuloza kostiju izjeda već tada darovitog skladatelja melankoličnih, intimnih i romantičnih melodija i on umire 2 godine poslije na jezovit način u riječkom stanu svoje tete. Milutinovoj smrti, koja je teško pogodila Janka, posvetio je pripovjetku Skepsa, koja je nažalost izgubljena. Oteklina na ruci malo je popustila, ali mi često zna svrbiti pola lakta. Kad dođem u Veneciju, idem direkte doktoru Cavazzaniju, koji je bio i liječnik Milutinov. U slučaju da je to tuberkuloza kostiju, čeka me Milutinova sudbina prije ili kasnije. Ja pak ne bih nikako podnio da moji rođeni znanci gledaju onako orgiju puti i kosti, kako gleda smo na Milutinu. Najvolio bih svršiti negdje u bolnici, u tuđini i ostaviti liječnicima moje tijelo za analizu. Moja oporuka glasi, ako umrem, ostavljam svoje tijelo na raspolaganje liječnicima da ga upotrijebe za svoje pokuse. Budući moja djela ne dopriješe izvan moje ladice, budući moj život ne posluži dovoljno znanosti, to je ostavljam svoje tijelo i dajem joj svoju smrt. I hulja bi onaj ko nadamnom pozove popa, pribije krst i donese vijence. Italija mu odgovara. Zemlja je to kao stvorena za učenje i uživanje. Zemlja u kojoj se sastaju mladi, gnjevni ljudi s kojima se Kamov susreće, poput tada anarhistički raspoloženoga i zapjenjenoga mladoga Benita Mussolinija. Zemlja u kojoj vlastita bolest daje naslućivati kraj, ali koja ubrzava i onako bjesomučno pisanje što traje od najranije mladosti. U Rimu piše samostanske drame, kojih je prvi dio Orgije monaha, a drugi Djevica. Sljedećih godina luta Italijom, boraveći po nekoliko mjeseci u Firenci, Milanu, Torinu i Genovi. Sve u meni traži izlaz, hoće izlaz i nalazi ga. Planem brzo, nenadano, mahnito, ako se riječkam, ako pijem, ako ljubim, ako pjevam.
Jedna me čaša opija, jedan me pogled zaludi, jedna me fraza zanese. Sve brzina, momenat, nagon. Sav je ovaj dvogodišnji život momenat. Duševnost bez procesa, osjećanje bez analize. Moja je čud opozicija, logika nedisciplina, filozofija prevrat. Pubertet, a sve konačno pregažena dobrota, svetost i familijarnost. Četvrt sata grljenja i cjelivanja daje više užitka od svega onoga što me zadržavalo kod kuće. Na grudima najprostije ženske zaboravljam na obitelj, uzgoj i sram. A kad sam kod kuće, sjećam se samo da sam na svačijim grudima mogao zaboraviti na sve ovo što me okružuje, sputava i ogorčava. Pijanka me oduševljava kao i žena. Samo u mamurluku mogu pjevati pjesme. Ne pravim nikakve razlike između licejke, sluškinje i prostitutke, kao ni između vina, piva i rakije. Pijem da se opijem i ljubim da se naljubim. Godine 1907. vraća se u Zagreb. Piše Tragediju mozgova. U vrijeme kad se oporavlja od preboljele upale pluća, koju je dobio nakon jednog žestokog pijančevanja s drugovima, Poperu i Piću. Nakon niza neuspjelih pokušaja da ukoriči svoje radove, budući da ga odbijaju sve izdavačke kuće u Zagrebu, u pomoć mu, kao i obično, priskače stali mecena, brat Vladimir. 20-godišnji Janko Polić objavljuje odjednom 4 knjige, 2 zbirke pjesama, Psovka i Ištipana hartija, i 2 dramske studije, Tragedija mozgova i Narodnoj grudi. Sebi nadjene tada ime Kamov. Glede imena Kamov, toliko na znanje. Kad se sjedi Noe bio napio i razotkrio golotinju, došao je njegov sin Kam i gleda u pijanoga i gologa oca. Onda su došli drugi sinovi Sem i Jafet i pokrili golotinju. Pa kad se Noe otrijeznio i doznao za ponašanje djece, rekao je blagoslovljen bio Sem i Jafet i da je proklet Kam. Kamov za mene dakle znači program u imenu za literaturu. Knjige su pravi šok za zagrebačku Kistihand i sluga pokoran javnost. Kamov vrišti, urliče, zgraža se i pljuje, grozi se i škrguće zubima. Takva provala ljudskog gnjeva protiv himbenog morala, pisao je poslije Stanislav Šimić, ne bi jaše zabilježena u hrvatskom jeziku. Pođimo, ciganko moja, gola ljubavi moja, i rodit ćemo dijete, bezimeno dijete, i nadješćemo mu ime, najljepše ime od lijepih. Prevrat će biti njegovo ime. Ona je zakonska ljubavi naša. Erotizam, socijalna satira i sarkazam urlaju jednoglasno u Kamovljevoj poeziji. U općoj društvenoj malaksalosti, intelektualnoj oseci i političkoj nesnalažljivosti, u godinama kad su carevali gotovo samo bezbrižno ljepuškasti soneti i dosadne brbljarije hrvatske moderne, Kamov svoj orkansko-lirski dnevnik, kojim naprosto razara cjelokupnu dotadašnju hrvatsku književnost, piše isključivo po diktatu slobode, najavljujući skori dolazak europskoga ekspresionizma. Njegovi stihovi otkrivaju Kitty, pjesnikovu fatalnu ženu, sestru Mije Radoševića Katicu, čiju udaju za prijatelja Matu Malinara nije mogao preboljeti. Sjećaš li se ljeta i pjesama mojih? Papir će da priča potomcima grijehe moje i ime će moje biti kletva. Plakat će tebe i suza će biti Kiti. Oskvrnuli te stihovi moji i pršteći si blud u knjizi moje. Zaprepaštenje onodobne književne javnosti bilo je preveliko, pa i Matoš, taj svemoćni književni sudac početka 20. stoljeća, njegovu poeziju naziva lirikom lizanja i pljuckanja, sumanuta i suluda djela nekakvog ciničnog i iz reklamskog snobizma do ogavnosti megalomanskog mladića Polića Kamova.
Unatoč šoku koji je izazvao bučnom tutnjavom svojih stihova, Kamov samouvjereno kroči svojim putem, stazama još neutabanim, shvaćajući da je sva građa potrebna za književnost vlastiti život. To se možda najočitije primjećuje u Isušenoj kaljuži, romanu započetom 1906. godine, koji se kiselio godinama po razno raznim ladicama, da bi svjetlo sunca ugledao tek 1956. Danas Isušenu kaljužu mnogi drže prethodnikom romana Toka svijesti, duhovnim pretečom romana i pripovjetki Joycea, Kafke i Sartra. Nitko u Europi početkom stoljeća nije pisao poput Kamova. On je samo jezikom hrvatski pisac, a u svemu ostalom je kozmopolitski duh, preteča futurizma, ekspresionizma i ostalih izama, koji će godinama poslije postati sastavnim dijelom europske i svjetske književne i duhovne baštine. Ljeta provodi u Puntu, gdje je brat Vladimir imao kuću. Druži se s tamošnjim stanovništvom i piše. Klima povoljno djeluje na pjesnika koji se tu odmara nakon lutanja po Italiji. U Puntu piše neke od svojih novela i tri drame. Lakrdiju naše dobi, Žene, žene i Mamino srce, koje kazališne kuće redom odbijaju. Sa žurnalističkim radovima ima više sreće. Pokret, Riječki novi list, Zvono i Bosanska vila objavljuju tekstove koje šalje sa svojih putovanja. Tekstovi se objavljuju, ali honorari kasne ili pak ne stižu. Iz Punta opet kreće na put. Italija, Francuska, Španjolska. Nepokolebljiva vjera u vlastito djelo ostaje. Hoće li naći kosti naše i pročitati posljednji stih? Hoće li tko pisati studije vrhu mene i vrhu moje zalutale duše? Proročanska pitanja kao da slute da neće biti posljednjeg stiha, ani kostiju. Godine 1910. Kamov je doputovao brodom u Barcelonu, koja je tada bila najnemirniji grad Europe, ali i mjesto rađanja nove avangardne umjetnosti, grad koji se budi i buni. A Barcelona je prava kapitala Španije. Nadmašuje Madrid brojem stanovnika, ali nadasve modernim, industrijalnim, trgovačkim i političkim životom. Odnoseći se prema ovome kao donekle Milan prema Rimu. Ovo je grad rada, grad pobuna. Donedavno partikularista kao centar jedne provincije koja ima svoj jezik, svoj čud, literaturu i svoje interese. I kažu neko i svoj sabor. Danas već ne ide zatim da se odmetne od matere zemlje, nego da joj se nametne. Republikanstvo se tu već ne stiskava, nego se odavde širi. Ja sam htio preko toga preći i naći u toj Kataloniji Španiju. I nađoh. Jer kad čovjek dođe u jedan razglašeni kraj predrasuda, o kome ima uglavnom naučeno mnijenje i pojam, onda mu sve trice dokazuju to mnijenje i taj pojam. I niti se ne domisli da je došao i otišao iz kraja predrasuda s predrasudom.
Janko Polić-Kamov nastanio se u zgradi na broju 55 ulice Calais de Saint-Pau u obskurnoj četvrti tik do raskošne Ramble. Napisao je tek dva članka i nekoliko dopisnica. Možda ovo malo svježeg zraka što se udiše pod ovim nebom, kome se dizahu dimovi slomača i sa crkava, neće zasititi smrad i zagušljivost novih paleža. Možda će se i u ovoj zemlji prestati zabijati klinovi. Možda ovaj mir nakon jedne burne godine navještava i tu borbu ustavnu ljudsku, dostojnu našega vijeka. Ovo su vjerojatno njegove posljednje napisane riječi kojima je završio članak o godišnjici Barcelonske srpanjske revolucije, a čiji je prvi dio objavljen u Zagrebačkom pokretu 8. kolovoza 1910. na dan kada je Janko Polić-Kamov umro. Nekoliko dana prije iznenada je obolio i dovezan je u bolnicu Santa Creu, gdje su se liječili ili pak skončavali ubogi i siromašni. Nakon kratke trodnevne agonije, umro je 8. kolovoza u 2 sata poslije podne, što se može pročitati u registru otpuštenih i umrlih bolnice de Santa Creu i Saint Pau. Otpadnik zlokobnog imena, koji je u Barcelonu došao iz tmine, žalosti i bolovanja velikog samostana što se zove Hrvatska, iz zemlje u kojoj su vladali glupi, puni želuci, robovale pune, gladne glave, u kojoj samo pjesnici i atentatori nisu spavali, pokopan je, kao što dolikuje hrvatskom pjesniku, bez imena. U onom što se naziva Cementerio de l'Este, skupnom grobnicom katalonske sirotinje. Slučajno ili ne, danas se na mjestu bolnice nalazi Nacionalna knjižnica Katalonije i duše prokletih. Vijestima iz kulture među ostalim pogledajte. Preminula slavna južnoafrička književnica Nobelovka Nadine Gordimer. Na Dubrovačkim ljetnim igrama zagrebački solisti u ljetnikovcu Skoči Buha izveli 8 Sorkočevićevih simfonija u izvornoj verziji. Na splitskom ljetu sjajan likovni program.
Južnoafrička književnica Nadine Gordimer, dobitnica Nobelove nagrade za književnost 1991. umrla je u 90. godini u svom domu u Johannesburgu. Napisala je 15 romana, 20 zbirki kratkih priča, 5 zbirki eseja i jednu dramu. Djela su je prevedena na više od 40 jezika, neka i na hrvatski. Njezina književnost svjedočila je o nejednakosti u južnoafričkom društvu i zbog toga je bila cenzurirana ili zabranjivana, i to na više desetljeća. Pišem otkako sam bila dijete. Imala sam problema jer su moje knjige bile zabranjene. To je neobično iskustvo za pisca. Imala sam sreću pisati na engleskom koji je svjetski jezik, pa i objavljivati diljem svijeta. Ipak ponajviše želite da vas čitaju u vlastitoj zemlji. Nadine Gordimer bila je gorljiva protivnica apartheida, poštovateljica Nelsona Mandele, osoba koja je svojom aktivnošću pridonijela razvoju humanosti, a literarnim dosezima obogatila svjetsku književnost. Izlagački program Splitskog ljeta obogatila je retrospektiva pola stoljeća stvaralaštva slavnog argentinskog slikara i grafičara Antonija Seguija. 60. godina Seguija je bio protagonist nove figuracije. Ljudski lik njegova je trajna tema. Koristi iskustva velike tradicije, čini mi se kao da se najradije poziva na Goju s jedne strane, a s druge strane na tradiciju i informela i jednog osjećaja materije koja je kod njega također karakteristična, a onda dodajemo južnoameričku komponentu, argentinsku. Seguin na pariškoj adresi već godinama originalno i satirično komentira život suvremenog svijeta. A upravo se u Parizu naš najistaknuti umjetnik prve polovine 20. stoljeća Miroslav Kraljević susreće s takozvanim čistim slikarstvom. U Splitskoj galeriji umjetnina izložena 80 Kraljevićevih radova s velike zagrebačke retrospektive.